Poštovane kolegice i kolege vijećnici, sve vas skupa lijepo pozdravljam i otvaram 28. sjednicu Gradskog vijeća grada Osijeka. Dakako, kao i uvijek, pozdravljam zamjenike gradonačelnika, predstavnike grada, upravnih službi, direktore trgovačkih društava, ravnatelje ustanova, naravno predstavnike medija, manjina i ostalo nazočne. Danas će gradonačelnika na sjednici mijenjati gospodin Boris Kuzmanovka, zamjenik gradonačelnika. Temeljem predanih listića konstatiram da je nazočno 36 vijećnika od ukupno 37, što je naravno dovoljno za pravovaljano odlučivanje. Ono što krenemo na dnevni red, samo informacija ako se spajate na Wi-Fi mrežu, danas je nešto drugačije nego zadnji puta, dakle mreža je Pastoral i lozinka je mala slova INRI 1234, ako neko ima problema doći će služba pa će vam pomoći. Krećemo na utvrđivanje dnevnog reda, uz poziv za sjednicu, kao i uvijek dobili ste materijale, prijedlog dnevnog reda. Imate li prijedloga za izmjene i dopune predloženog dnevnog reda? Uvaženi vijećnik Petar Novak, izvolite. Hvala lijepa, poštovani predsjedniče, poštovani zamjenici predsjednika gradskog vijeća, poštovani dogradonačelnici, kolege i kolege vijećnici, poštovani mediji. Ja imam jedan prijedlog za dopunu dnevnog reda. Naime, na prošloj sjednici gradskog vijeća je bilo govora o projektu 5G mreže na području grada Osijeka. Sjećamo se da smo dobili odgovor dogradonačelnice kako je trebao biti održan okrugli stol tijekom mjeseca ožujka, ali s obzirom na novonastalu situaciju vezano za COVID virus, taj okrugli stol je odložen, koliko sam shvatio, za lipanj, jel? Sredina lipnja. Dogradonačelnica je prihvatila ozbiljnost te teme, međutim, ono zbog čega ja predlažem dopunu točke dnevnog reda, da je informacija o stanju 5G mreže na području grada Osijeka. Iz tog razloga što ja rekao bi da je to velik projekt uvođenja 5G mreže na području grada Osijeka. Sjećamo se da smo prvi grad u Hrvatskoj vezano za uvođenje 5G mreže, ne ulazeći u neke utjecaje vezane za zdravlje kad je u pitanju 5G mreže, ali mislim da bi bilo dobro da mi vijećnici Gradskog vijeća grada Osijeka, ali i naši građani znaju nešto više informacija o to trenutnom stanju tog velikog projekta, jer naime dolaze informacije da je upravo ovih dana počela se postavljati infrastruktura 5G mreže na području grada Osijeka i nemajući nikakve zle misli vezano za prijedlog ove točke, mislim kako da bi bilo... Kako glasi vaš prijedlog dopunjenog reda? Prijedlog glasi informacija o stanju 5G mreže na području grada Osijeka. Oprostite. Da li ste pripremili radni materijal? Nisam pripremio radni materijal, jer sam iz službe... Ok, hvala vam, drugi put ćemo onda... za iduću sjednicu dnevnog reda ćemo staviti to u dnevni red, bez materijala nema glasova. Hvala vam. Dobro. Uvaženi Željko Kovačić, izvolite. Poštovani predsjedniče Gradskog vijeća, dopredsjednici, poštovani dogradonačelnice i dogradonačelnice, poštovane kolegice i kolege. Znači, u ime kluba vijećnika HDZ-a grada Osijeka u gradskom vijeću, znači, iznosim prijedlog da se kao točka dnevnog reda pod rednim brojem 2 uvrsti pitanje i prijedlozi vijećnika. Podsjećam, ovo je prva redovita sjednica gradskog vijeća u ovome sazivu u kojem nemamo ovu točku. Bili smo pred izmjenom poslovnika gradskog vijeća grada Osijeka kojeg smo obavljali, imali li sjednice, čini mi se, prije par mjeseci, pa smo ga povukli tu točku sa dnevnog reda koji je problematizirao na neki način i sazivanje sjednica, odnosno, znači, pitanje vijećnika, znači, najavljivanje pitanja, zapravo i mogućnost da se ova točka izbaci.
Mi smatramo u HDZ-u grada Osijeka da ove dostignute demokratske standarde koje sada imamo nikako ne možemo umanjivati. Zapravo radi se o vrlo popularnoj točki. Mi ovdje smo predstavničko tijelo, predstavljamo i građane grada Osijeka. Na neki način mi prenosimo njihove interese i njihova pitanja. Ne vidimo što je u tome problem, koliko god ta točka pruža oporbi mogućnost da propituje rad gradskog vijeća, isto tako ako ima sučeljavanjem argumenata i vladajućima daje mogućnost da na njih kvalitetno odgovori. Evo, to je jedna točka ispod koje HDZ grada Osijeka neće ići. Evo, ja apeliram da se ova točka uvrsti u točku dnevnog reda i da političko sučeljavanje i političku borbu imamo tamo gdje tome je mjesto, a to je zapravo ovdje gradska vijećnica. Eto, hvala lijepo. Hvala vijećniku, samo zbog istine, znači po poslovniku ne mora biti aktualni sat i ovo je drugi puta da više od tri godine, dakle više smo u zadnjih godina mandata, drugi puta da je u prijedlogu dnevnog reda da nema aktualnog sata, drugi vijeći mora redovito bude, naravno glasat ćemo o prijedlogu dopune uvaženog vijećnika Kovačevića, pa će većina reći svoje. Uvaženi vijećnik i potpredsjednik Karlo Šatva, izvolite. Hvala lijepo predsjedniče, dogradonačelnici, vijećnici i vijećnice. Ja se priključujem ovome prijedlogu gospodina Kovačevića. Naime, da bih bio dosljedan, ja sam i tijekom mandata dok sam bio dio vladajuće većine se zalagao i na našim sastancima da uvijek imamo točku pitanja i prijedloga, jer ne vidim niti jedan razlog zašto ne bismo to imali. Kao što je gospodin Kovačević rekao, to je vrhunac svake sjednice gradskog vijeća, gdje vijećnici koji su građani grada Osijeka izabrali imaju mogućnost postaviti pitanja, davati prijedloge, a koliko znam, u razgovoru sa ljudima iz medijskih kuća i njima je to najzanimljivije i upravo se najčešće prenose i ta pitanja, prijedlozi, odnosno rasprava koja se po tom pitanju otvori. Ja znam da nije prošlo više od 30 dana i da poslovnik daje ovakvu mogućnost, ali ponavljam, ne vidim niti jedan razlog da se ova točka ne uvrsti, samim time što ova sjednica gradskog vijeća ima samo 12 točaka, ne bi trebala dugo trajati, a sve da traje, mi smo i plaćeni za to i mislim da nema nikakvog razloga da štedimo na vremenu, da bi građani grada Osijeka dobili sve informacije koje zaslužuju. Evo, hvala lijepo. Hvala vijećniku potpredsjedniku. Ako je jedna predložena izmjena, onda nema potrebe ponavljati, ali dobro, njegovo je to pravo. To je to, da li imamo još prijedloga za dopunu izmjenu? Nemamo, onda prelazimo na glasanje. Prvo ćemo glasati o predloženoj dopuni uvaženog vijećnika Kovačevića i Šatvara. Dakle, tko je za da pod drugom točkom dnevnog reda budu pitanje i predlozi vijećnika? Tko je za? Konstatiram da je 17 ruku za, odnosno da se ne prihvaća takva dopuna dnevnog reda. Prelazimo na glasanje, dakle, dnevnog reda kako je predloženo u cijelosti, bez ikakvih izmjena i dopuna. Tko je za? Konstatiram sad da je 19 glasova za, prihvaćen dnevni red u cijelosti. Prelazimo na rad prema utvrđenom dnevnom redu. Pod točkom 1. Usvajanje zapisnika 27. sjednice gradskog vijeća. Dobili ste zapisnik u prilogu, vjerujem da ste ga pažljivo proučili. Imate li kakve primjedbe? Nemate. Stavljam na glasovanje zapisnik 27. sjednice. Tko je za? Konstatiram da je jednoglasno sa 19 prihvaćen. Tko je protiv? Molim vas, znači za je 19, tko je protiv? Tko je suzdržan? Konstatiram da je sa 18 glasova za i jedan suzdržan, nitko protiv, prihvaćen zapisnik sa sjednice. Prelazimo na točku 2 dnevnog reda, informacije o stanju sigurnosti na području grada Osijeka za 2019. godinu. Gradonačelnik je razmotrio informaciju. Sjednici vijeća nazočan je predstavnik policijske uprave gospodin Premec, zamjenik načelnika. Odbor za građansku sigurnost razmatrao informaciju, primio ga znanju. Predstavnik odbora ovdje je predsjednik tog odbora, vijećnik Petar Kopunović Legetin. Molim predstavnika MUP-a da da kratko uvodno obrazloženje. Thank you.
Dobar dan, lijep pozdrav ovdje svima nazočnima. Evo, dobili ste na vrijeme znači, informaciju o stanju sigurnosti na području Osijeka za 2019. godinu, pa ovdje stoga ne bih ponavljao ove brojke i slova. Ekipe koje su bile prije nas su se ponosili brojkama i slovima, mi se ponosimo subjektivnom i objektivnom osjećaju sigurnosti građana. Ja bih zapravo ovdje dao poruku i zahvalu. Poruku da je sigurnost elementarna ljudska potreba i evo ova kriza je pokazala da bez sigurnosti i bez zdravlja dalje nema ni gospodarstva, ni razvoja. Zahvalio bih građanima grada Osijeka i prigradskih naselja, evo, lokalnoj upravi i samoupravi, odgojno-obrazovnim ustanovama, vladim, nevladim udrugama i svim ostalima medijima koji zajedno s nama rade na osjećaju sigurnosti građana. Na kraju bih zahvalio i svim našim kolegama koji su evo, dali ovakav rezultat kako bi Osijek bio uz našu pomoć i pomoć svih prethodno nabrojanih jedan od najsigurnijih gradova uopće u ovom dijelu Europe. Hvala. Hvala zamjeniku načelnika. Otvaram raspravu. Uvaženi vijećnik Dan Okvet, izvolite. Ja se ispričavam, vezano za točku 1 usvajanje zapisnika krivo su službe prebrojale, 21 je za, nitko protiv, jedan su održan, dakle ukupno 22, evo, zbog zapisnika i zbog istine ispeka. Hvala lijepa. Govorim u ime kluba na raspravu. Prije svega pozdravljam predstavnike Ministarstva unutarnjih poslova. U izvješću ono što smo praktički prošli je da imamo, nažalost, povećanje kaznenih djela spolne slobode i spolnog zlostavljanja i iskorištavanja djeteta u odnosu na 2018. 2019. povećanje za 31,3%. Zatim maloljetnički kriminalitet, isto povećanje, ono što me brine, 101,9%. Htio bih samo kratki komentar kada je u pitanju, znači, i kaznena djela prema maloljetnicima, a isto tako i kaznena djela koje su učinili maloljetnici, na koji način Ministarstvo unutarnjih poslova, odnosno Policijska uprava Osječko-baranjske, s kojim to institucijama surađuje kako bi dodatnim preventivnim mjerama pokušali zaustaviti, ajmo reći, maloljetnički kriminalitet i kaznena djela u odnosu prema maloljetnicima. Isto tako, ono što u izvješću vidimo, to je kada je u pitanju sigurnosti cestovnog prometa, da je evidentirano smanjenje za 6%. To je dobra, ajmo reći, postotna stopa, međutim, svjedoci smo da se u posljednje vrijeme, kada govorimo, a to će pretpostavljam biti u sljedećem izvješću sljedeće godine, kad se bude odnosilo na 2020. je što, nažalost, sve više na području grada Osijeka imamo prometne nesreće sa težim tjelesnim ozljedama, ali isto tako i sa smrtnim slučajevima. I nerijetko je u tim prometnim prekršajima uzročnik i alkohol, ali isto tako maloljetnici koji bez, ajmo reći, ikakve kontrole sudjeluju u prometu, a svjedoci smo da se takvi događaji često i dogodili. Ono što u izvješću, čega bi se još dotakao, to su smjernice u cilju poboljšanja kvalitete i sigurnosti života građana. Nekoliko puta sam za ovom govornicom pokušao ukazati na što bolji dijalog između i gradske uprave, ali isto tako i Osječko-baranjske županije i naravno policijske uprave Osječko-baranjske županije. I drago mi je da tu ima dijaloga i suradnje. Međutim, ništa to ne bi bilo sporno da u ovim smjernicama ne dolazi do neke, ajmo reći, poprečnih mišljenja na temelju izvida policijske uprave. Naime, o čemu se radi? U smjernicama u cilju poboljšanja kvalitete i sigurnosti života građana na području grada Osijeka, policija i grad Osijek zajedničkim snagama rade na poboljšanju kvalitete i sigurnosti života građana.
Kaže da policijska uprava je više navrata predlagala uređenje tranzitnog teretnog prometa na prilazima gradu Osijeku uz objašnjenje da su tražili zabranu prometa teretnih automobila u tranzitu kroz grad Osijeka te na obvezno kretanje takvih vozila južnom i zapadnom obilaznicom. To je jedna od 7 smjernica. A druga, da su inicirali, policijska uprava inicirala kod stručnih službi grada Osijeka uređenje prometa na raskrižjima kojima se promet ne upravlja semaforima na način ukidanja jednog od dva pješačka prelaza na glavnoj cesti. Tu navodi se primjer Reisnerova-Zrinjevac, Reisnerova-Zrinjevac i Andrićeva, kako bi se smanjila opasnost od naleta vozila na pješake, jer se po izvješćima policijske uprave upravo na tim pješačkim prijelazima dogodile prometne nesreće i policijska uprava na temelju svojih policijskih izvješća i izvoda vidi zapravo da je to na neki način u prometnom smislu crna točka. A od grada Osijeka, odjela za promet, na temelju tih smjernica i preporuka policijske uprave, imamo odgovor na te dvije, ajmo reći, opaske, da kretanje tranzitnih teretnih vozila kroz grad Osijek u nekoliko prijašnjih očitovanja iskazali smo da zabrana prometna za teretna vozila nije dobro rješenje, a na prilazima grada na državnim cestama postavljeni su znakovi, ukratko da oni ne vide tu problem i da bi ukidanjem tog tranzitnog prometa dovelo do još određenih problema. A kada je u pitanju brisanje pješačkih prijelaza, tu se napominje stručne službe grada Osijeka da su obrisale u proteklim godinama više od 20 lokacija, a što se tiče brisanja pješačkih prijelaza na raskrižjima na kojima se promet ne upravlja svjetlosnom prometnom signalizacijom, oni govore da su obišli sve lokacije i da oni su čak protivno mišljenja da se smanji sigurnost sudionika u prometu. E, moje pitanje je sljedeće glasi i volio bi tu komentar od policijske uprave, ali imamo na neki način koaliziju onih izvoda i mišljenja s jedne strane stručnog odjela za promet grada Osijeka, isto tako policijske uprave. Pa evo, čisto me zanima, da ne kažem sad tako ko je tu u pravu, ali ja smatram da bez obzira i poštujući stručnost odjela za promet grada Osijeka, ali isto tako i policijske uprave, smatram ipak da na neki način policijska uprava na temelju svojih izvida i prometnih i nesreća i kaznenih djela i svega onoga što svaki dan dobiva od svojih službenika, ipak ima određene točne informacije i zahtjevi koji idu prema odjelu za promet grada Osijeka, mislim da su opravdani. Pa evo, čisto me zanima jedan komentar kako je u tom odnosu došlo do različitosti mišljenja. Hvala. Hvala uvaženom vijećniku, da li se još netko javio za raspravu? Samo se ispričam, zaboravio sam napomenuti da će naš klub stranke DSV nezavisna lista Danijela Lovoković prihvatiti ovo izvješće. Hvala vam puno. Poštovani vijećnik Bojan Bojanović, izvolite. Poštovani predsjedniče, poštovani zamjenici gradonačelnika, kolegice, kolege i svi prisutni, svaki put izađem na ovu točku, pa evo, da se ne ponavljam za kolegom, isto primjećujem kao i u prijašnjim izvješćima da se maloljetnički kriminalitet poveća ovaj put u odnosu na godinu prije za 100%. Također sam zadnji put predložio Ministarstvu unutarnjih poslova da na ovim zadnjim stranicama gdje se predlaže povećanje sigurnosti u prometu, da Ministarstvo unutarnjih poslova izvijesti gradske vijećnike, a onda javno što sve poduzima za ove represivno-preventivne mjere kako bi se ovaj kriminalitet smanjio. Maloljetnički kriminalitet nije mala stvar za koju trebamo samo iščitati ovdje kao neku statistiku. Mislim, to su djeca koja jednog dana postaju ili imaju veće šanse da postaju kriminalci, pa vas molim da razmotrite i tu ideju da na zadnjim stranicama osim sigurnosti u prometu uvrstite i dio ovih mjera koje poduzimate kako bi se ta statistika smanjila. Hvala. Hvala vijećniku. Poštovani vijećnik Vladimir Ham, izvolite. Poštovane kolegice i kolege, poštovani predstavnici Ministarstva unutarnjih poslova, evo, uz pohvale za rad, osobito naše prometne policije, jer to je ono što sam ovaj puta se fokusirao u ovom izvješću, imam jednu malu sugestiju. Dakle, vidimo da
uz velike napore gradske uprave i velika financijska ulaganja, došli smo do jedne doista reprezentativne, lijepe i dobro uređene šetnice u ovom dijelu koji je gotov, koji je, dakle, dorađivan, jer postoji već dugo. No, vidimo da ljudi nisu baš sasvim shvatili da je sada ovaj cijeli dio pješački, da postoji odvojena biciklistička staza i onda još ona za trčanje. Znamo da policijski službenici su tamo da upozoravaju. Pa evo, samo inicijativa da se to možda još čak i pojača, učestali i tako dalje, dakle da bez kažnjavanja, dakle da to bude upozoravanje, ali da prisutnost policije bude još i veća dok, osobito ovim ljetnim mjesecima, ne dođemo do toga da ljudi shvate tu se hoda, tu se trči, a tu se vozi bicikl, jer mi koji smo roditelji male djece, opet ih ne možemo baš samo tako pustiti da ni u ovom pješačkom dijelu hodaju, jer stalno neko naleti s biciklom. Tako da dobro dođe kad je policija dobro raspoređena, pa evo, kažem, pohvale za to, ali moglo bi još i češće. Hvala. Hvala vijećniku. Da li se još netko javlja za raspravu? Ako ne, pretpostavljam da će gospodin Premec odgovoriti posebno na dio pitanja od vijećnika Novokmeta. Izvolite. Hvala vam na pitanju. Ovako, vezano za prvi upit vijećnika Novokmeta, znači djeca i maloljetnici, što radimo po tome. Niz preventivnih aktivnosti imamo sa udrugama, prvenstveno koje se bave, znači, sa zaštitom djece i maloljetnika od činjenja kaznenih djela, također sa odgojno-obrazovnim ustanovama, za što smo dobili niz nagrada i nagradu i glavnog ravnatelja policije i ministra unutarnjih poslova za rad naše prevencije. Mogu otvoreno i odgovorno reći da odjel prevencije naše policijske uprave je među najboljim odjelima uopće u Hrvatskoj. Temeljem takvih terenskih, ajmo reći, zapažanja, i ministar unutarnjih poslova je u siječnju, a dalje ministri socijalne skrbi, rada, zdravstva, obrazovanja, još dvije institucije su potpisali sporazum gdje će načelnici policijskih postaja biti nositelji tog programa, odnosno tog sporazuma, gdje će se mjesečno, na mjesečnoj bazi raditi sastanci, znači, i vidjeti svi ovakvi i slični problemi koji se događaju, i o tome će izvijestiti našu policijsku upravu, osobno mene, i dalje ćemo mi izvijestiti ravnateljstvo. Znači, radimo stalno na sigurnosti djece i maloljetnika, ali nažalost čak možemo i to na drugu stranu okrenuti, da se povećan broj kaznenih djela i djece događa zato što se takva djela i otkrivaju i prijavljuju, a možemo reći zapravo da je sami početak na roditeljima, kao što svi znamo. Znači da ponašanje, bilo pozitivno, negativno, dolazi početak iz obitelji. Što se tiče prometa, rekli ste za smrtno stradale, vjerojatno mislite ovo što se dogodilo unazad nekoliko mjeseci, odnosno u prosincu i siječnju. I prije toga, a i pogotovo nakon toga, sam osobno dao nalog službi za sigurnost cestovnog prometa da svaki vikend, pa i određene dane u tjednu, sukladno našim sigurnosnim prosudbama i pokazateljima, budu nazočni na prometnicama i da kažnjavaju one najteže prekršaje. To su, znači, prekršaje nedozvoljene brzine kretanja, alkohol, nekorištenje sigurnosnog pojasa i nesigurno korištenje mobitela, koji su, znači, najčešći uzročnici prometnih nesreća. Evo, možemo reći da za područje grada Osijeka unazad tri mjeseca nije bilo smrtno stradalih osoba. Da je bila ova kriza, da je bilo manji broj vozila na cesti, ali možemo, recimo, pripisati ovom. Ali, nažalost, u takvim akcijama moram reći da smo vidjeli velik broj osoba koji dalje upravljaju vozilima bez prava na upravljanje.
Što se tiče drugog vijećničkog pitanja, maloljetnički kriminalitet, ja mislim da sam otprilike dao odgovor na prethodnom pitanju, ali možemo sagledati taj prijedlog i da stavimo malo šire što radimo i što se događa oko kriminaliteta maloljetnika i na njihovu štetu. Gospodin Ham je rekao za biciklističku stazu na promenadi. Drago mi je reći da je danas naše kolegice od 10 sati, dvije kolegice sa službenim biciklima svakodnevno, znači sad ove dane nisu, 2-3 dana je bila kiša, su po 5-6 sati baš na toj promenadi da usmjeravaju sve bicikliste, pješake, da se kreću onako kako je propisano i znači bez kažnjavanja. Jer je prioritet ove policijske uprave, odnosno u ovom sastavu, znači preventivno djelovanje prema svima. Pogotovo onim mlađima koji nisu sigurni u prometne propise. Dali smo inicijativu gradu, recimo vidjeli smo osobno i ja prođem valjda svakodnevno tom stazom, da određeno grmlje ide prema biciklističkoj stazi i da dolazi do toga da čak ljudi iz jedan drugi smjer ne vide, da dolaze do zaobilaženja tog grma i da dolazi, nije bilo dosta prometnih nesreća, ali mogućnost postoji, pa će se i taj dio, nadam se, da će to gradske službe odraditi i da će to grmlje podšišati tako da se vidi da je prometna cijela staza. Evo, toliko. Hvala gospodinu Premecu, da li se još neko javlja za raspravu, za riječ? Ako ne, zaključujem raspravu, stavljam na glasovanje zaključak o primanju ka znanju informacije o stanju sigurnosti na području grada Osijeka za 2019. godinu. Tko je za? Konstatiram da je jednoglasno sa 22 glasa za ova informacija primjena ka znanju. Prelazimo na točku 3 dnevnog reda, pod A, izvješće dječjeg vrtića Osijek o ostvarenom odgojno obrazovnom radu za 2019. godinu. Gradonačelnik razmotrio izvješće, na nama je da ga razmotrimo i prihvatimo. Potrebno obrazloženje da će ravnateljica Marija Štambuk-Čabaj. Odbor za financije i gospodarstvo nije imao primjedbi. Treba li uvodno? Ne treba, otvaram raspravu. Zaključujem raspravu, stavljam na glasovanje zaključak povodom razmatranja izvješća dječjeg vrtića Osijek o ostvarenom odgojno obrazovnom radu za 2019. godinu. Tko je za? Tko je protiv? Ima li suzdržanih? Konstatiram da je izvješće prihvaćeno sa 19 glasova za, nitko protiv i 3 glasa suzdržana. Pod točkom B, izvješće Pučkog otvorenog učilišta Osijek o realizaciji programa i financijsko izvješće za razdoblje od 1. siječnja do 31. prosinca 2019. godine. Obrazloženje ovdje će dati ravnatelj Marin Seleš. Odbor za financije i gospodarstvo nije imao primjedbi. Treba li uvodno od ravnatelja? Ne treba, otvaram raspravu. Zaključujem raspravu, stavljam na glasovanje zaključak povodom razmatranja izvješća Pučkog otvorenog učilišta Osijek o realizaciji programa i financijskog izvješća za razdoblje od 1. siječnja do 31. prosinca 2019. godine. Tko je za? Konstatiram da je ovdje izvješće prihvaćeno jednoglasno sa 22 glasa za. Prelazimo na podtočku C, izvješće o poslovanju kazališta i ostvarenju kazališnog repertoara Hrvatskog narodnog kazališta u Osijeku za 2019. godinu. Ovdje je obrazloženje da je intendantica HNK gospođa Dražena Vrselja. Odbor za financije i gospodarstvo nije imao primjedbe. Treba li uvodno od intendantice? Treba. Molim intendanticu kratko uvodno. Tu je, izvolite. Sve u redu, izvolite, polako se. Evo, uvaženi predsjedniče, gradski vijećnici, ostali uvažene kolege, dobar dan, hvala evo na ljubaznom pozivanju da mogu par riječi reći vezano za rad HNK u Osijeku. HNK u Osijeku, vidjeli ste materijale, u potpunosti je izvršilo svoj
programski repertoar. Broj posjetitelja je respektabilan i veći nego prošle godine. Ono što je važno istaknuti da smo ostvarili veći vlastiti prihod nego u 2018. godini. I ono možda što je najbitnije istaknuti da je HNK u Osijeku ostvarilo pozitivno poslovanje i na tragu toga smanjilo gubitak u okviru sanacijskog programa. Učinjene su znatne uštede u poslovanju, kadrovski smo popunili određena radna mjesta i cijela prošla poslovna godina završena je u duhu dobrog gospodarenja, dobrog planiranja. Nadali smo se da će i u ovoj godini plan izvršenja programa sanacije se nastaviti. Evidentno je da imamo problema, ali o tom kad dođe vrijeme. Evo, hvala lijepa. Ako netko ima kakvih pitanja za mene. Hvala vam, pa sjedite tu negdje ako bude pitanja. Hvala lijepa. Ali se netko javlja, nitko se ne javlja. Zaključujem raspravu, stavljam na glasovanje zaključak o prihvaćanju izvješća o poslovanju kazališta i ostvarenju kazališnog repertoara HNK u Osijeku za 2019. godinu. Tko je za? Konstatiram da je i ovdje izvješće prihvaćeno jednoglasno sa 22 glasa za. Prelazimo na podtočku D ove točke dnevnog reda. Izvješće o poslovanju kazališta i ostvarenju kazališnog repertoara Dječjeg kazališta Branka Mihaljevića u Osijeku za 2019. godinu. Ovdje obrazloženja da će ravnatelj gospodin Ivan Lučić. Odbor za financije i gospodarstvo nije imao primjedbe. Treba li uvodno od ravnatelja? Ne treba, otvaram raspravu. Nitko se ne javlja, pa zaključujem raspravu i stavljam na glasovanje zaključak o prihvaćanju izvješća o poslovanju kazališta i ostvarenju kazališnog repertoara Dječjeg kazališta Branka Mihaljevića u Osijeku za 2019. godinu. Tko je za? Konstatiram da je ovdje izvješće prihvaćeno jednoglasno sa 22 glasa. Pod točka E, izvješće o poslovanju Gradske i sveučilišne knjižnice Osijek za 2019. godinu. Obrazloženje da će po potrebi ravnateljica Dubravka Pađan Farkaš. Odbor za financije i gospodarstvo nije imao primjedbe. Treba li uvodno od ravnateljice? Ne treba, otvaram raspravu. Nitko se ne javlja, zaključujem raspravu, stavljam na glasovanje zaključak o prihvaćanju izvješća o poslovanju Gradske i sveučilišne knjižnice Osijek za 2019. godinu. Tko je za? Konstatiram da je izvješće prihvaćeno jednoglasno sa 22 glasa za. Prelazimo na podtočku F, izvješće o poslovanju javne ustanove Gradske galerije Osijek, također za 2019. godinu. Potrebno je obrazloženje da će gospođa Ljerka Hedl, ravnateljica. Odbor za financije i gospodarstvo nije ovdje, nije imao nikakve primjedbe. Treba li uvodno od ravnateljica? Ne treba, otvaram raspravu. Zaključujem raspravu, stavljam na glasovanje zaključak o prihvaćanju izvješća o poslovanju javne ustanove Gradske galerije Osijek za 2019. godinu. Tko je za? Konstatiram da je izvješće prihvaćeno jednoglasno sa 22 glasa za. Prelazimo na podtočku K dnevnog reda, izvješće o poslovanju Kulturnog centra Osijek za 2019. godinu. Potrebno obrazloženje ovdje daje Ivan Kristijan Majić, ravnatelj. Odbor za financije i gospodarstvo također nije imao primjedbi. Treba li uvodno od ravnatelja? Ne treba, otvaram raspravu. Zaključujem raspravu, stavljam na glasovanje zaključak o prihvaćanju izvješća o poslovanju Kulturnog centra Osijek za 2019. godinu. Tko je za? Tko je protiv? Suzdržani? Ovdje konstatiram da je izvješće prihvaćeno, ali u drugačijem omjeru, 19 glasova za, nitko protiv i 3 glasa suzdržani. Prelazimo na podtočku H, izvješće o financijskom poslovanju Hrvatskog crvenog križa, Gradskog društva Crvenog križa Osijek, također za razdoblje 2019. godine. Potrebno obrazloženje da će gospodin Denis Ćosić, ravnatelj Crvenog križa Osijek, i bude li potrebe pročelnik Romano Kristić. Odbor za financije i gospodarstvo također bez primjedbe. Treba li uvodno obrazloženje? Ne treba, otvaram raspravu. Nitko se ne javlja, zaključujem raspravu, stavljam na glasovanje zaključak o prihvaćanju izvješća o poslovanju Hrvatskog Crvenog križa, Gradskog društva Crvenog križa Osijek za razdoblje 2019. godine. Tko je za? Konstatiram da je izvješće prihvaćeno, u ovom slučaju jednoglasno sa 22 glasa za. Prelazimo na točku 4 dnevnog reda, izvješće Agencije za obnovu Osječke tvrđe o realizaciji programa rada i financijsko izvješće za razdoblje 2019. godine. Obrazloženje da će gospodin Željko Antlaš i ravnatelj
Agencije za obnovu Osječke tvrđe, Odbor za zaštitu, obnovu i revitalizaciju tvrđe, Odbor za financije i gospodarstvo i Odbor za urbanizam, graditeljstvo i zaštitu okoliša nisu imali primjedbe. Treba li uvodno od ravnatelja? Ne treba, otvoriti raspravu. Nitko se ne javlja, pa zaključujem raspravu i stavljam na glasovanje zaključak povodom razmatranja izvješća Agencije za obnovu Osječke tvrđe o realizaciji programa rada i financijskog izvješća za razdoblje od 2019. godine. Tko je za? Konstatiram da je izvješće prihvaćeno jednoglasno sa 22 glasa za. Prelazimo na točku 5 dnevnog reda, prijedlog pravila o dopunama pravila o uvjetima i načinu sudjelovanja roditelja u cijeni programa ranog i predškolskog odgoja u dječjem vrtiću Osijek. Gradonačelnik je utvrdio prijedlog, obrazloženje dat će gospodin Dražen Alević pročelnik, Odbor za financije i gospodarstvo i Odbor za statutarno-pravna pitanja nisu imali primjedbi. Treba li uvodno od pročelnika? Treba. Molim pročelnika da da uvodno obrazloženje. Izvolite. Dobar dan svima. Dakle, vjerujem da ste pročitali članak 14a koji se odnosi na odluku gradonačelnika i na zaključak o prihvaćanju s prošle sjednice o ublažavanju mjera uzrokovanih COVID-19, a odnosi se na dječje vrtiće. Ukratko, u ovom članku ono što je najbitnije jest, dakle, da su iskorišteni mjeseci u ožujku i travnju u kontekstu besplatnih vrtića zamijenjeni za srpanj i kolovoz, što znači da će roditelji koji ne dovode djecu tijekom srpnja i kolovoza, govorimo o ovoj godini, plaćati 200 kuna, to je cijena poludnevnog programa bez ručka dječjeg vrtića Osijek, koji inače iznosi 400 kuna, a sve ostalo što je navedeno odnosi se dakle, isključivo na roditelje koji ne dovode djecu u vrtić, ako i dalje traju posebne okolnosti, kao što je trenutna situacija, dakle ako postoje epidemiološke mjere, odnosno nadležno tijelo nije proglasilo prekid epidemije. Svaki mjesec, dakle od lipnja do kraja 2020. roditelji koji ne dovode djecu u vrtić plaćaju 200 kuna, onog trenutka kada se, ako se proglasi kraj epidemije u ovoj godini, ponovno se dakle ide prema članku 11. postojećih pravila dječjeg vrtića, dakle zbog opravdanog razloga, ako roditelji i tada ne dovode djecu u vrtić, tada je cijena dakle u punom iznosu poludnevnog bez ručka, što iznosi 400 kuna. Dakle, od lipnja do prosinca je 200 kuna ako mjere posebne okolnosti i dalje traju, ako ne, onda je 400 za one roditelji koji ne dovode djecu u vrtić. Srpanj i kolovoz su u svim kombinacijama 200 kuna. I samo, oprostite, samo, dakle, zadnji dan primjene ovih pravila je 31. prosinca, dakle, ista prestaje važiti s 1. siječnjem sljedeće godine. Hvala pročelniku na kratkom i konciznom obrazloženju. Uvaženi vijećnik Vedran Oplet, izvolite. Hvala lijepa. Predsjedniče, samo jedno kratko pitanje, sad malo sam možda preskočio nešto u ovoj odluci, gospodine Aleviću, vezano za srpanj i kolovoz, što ste rekli. Rekli ste prvo da će se to, ajmo reći, pribrojati u ovim mjesecima kad je bio COVID-19, a onda ste rekli da neće. Pa sad, čisto jedno kratko pitanje, možda vas ja nisam osobno shvatio, znači po ovoj odluci u biti se pribraja mjesec srpanj i kolovoz u ovo vrijeme kad roditelji nisu slali. Zamljeni se za ožujak i travanj. E, hvala lijepa na toj informaciji. Ovako, u ime kluba govorim. Znači, svjedoci smo što se sve događalo u posljednjih mjesec dana kada su u pitanju dječji vrtići. Da sad tu ponovo ne govorim, svi smo svjedoci slijeda što se događalo. Od zbrke prema roditeljima, znači da će roditelji plaćati punu cijenu, pa onda grad odlučio da neće, pa onda smo imali gradsko vijeće, pa smo se tu svi međusobno na neki način preglasavali. Međutim, ja smatram da pozdravljam ovu odluku, prvenstveno, ali u ovom dijelu znači da je grad Osijek odlukom odlučio da roditelji i djeca koji ne idu u dječji vrtić, da plaćaju 200 kuna, jel? Ajmo reći čuvanje mjesta. Međutim, ne mogu prihvatiti
da je grad Osijek na neki način donio polovično rješenje, odnosno ovu odluku, da će mjesec srpanj i kolovoz pribrojiti tom mjesecu ožujku i travnju kada djeca nisu išla. Ja mislim da smo trebali pokazati, odnosno grad Osijek, kolegijalnost i razumijevanje prema roditeljima, jer vjerujte mi, u ovo vrijeme, znači opasnosti te koronavirusa, s jedne strane, financijskim mogućnostima naših roditelja, s druge strane, ispada da su roditelji u ovom, u ožujku i travnju iskoristili na neki način svoj godišnji odmor. Ja vjerujem da nikom to nije bio godišnji odmor, pogotovo zbog opasnosti koja je predstavljala pandemija uzrokovana COVID virusom, i smatram da je grad, ako je već išao u takvu odluku, što pozdravljam, kažem, pozdravljam odluku u ovom dijelu da roditelji plaćaju 200 kuna, jer sam svjestan da ne može biti ništa besplatno i da određeni financijske korekcije se moraju donijeti. Međutim, smatram da ova odluka je polovična, da smo trebali ići, znači, sa rješenjem da ostavimo našim roditeljima da srpanj i kolovoz ostane po onom starom, znači da ne moraju plaćati za djecu koja ne idu u vrtić. I mislim da je to, da ova kriva poruka prema roditeljima, i da smo trebali ići na taj način, da evo, na neki način, da sad ne kažem odužimo se roditeljima, ali da pokažemo dobru volju prema roditeljima djece čija djeca idu u vrtić. Tako da mislim, kažem, zbog jedne strane zbog financijskih mogućnosti, ali isto tako ta odluka je trebala ići u tom smjeru. I upravo iz tog razloga naš klub ne može prihvatiti ovu odluku i bit ćemo protiv ove odluke. Hvala. Hvala vijećniku. Uvaženi vijećnik Vladimir Ham se javio, izvolite. Dakle, malo mi je žao što su kolege iz HDZ-a odlučili napustiti vijećnicu, jer su bili na prošloj sjednici najglasniji po pitanju ove priče sa naplatom vrtića, a mislim, dakle, usprkos ovome što je poštovani kolega Novak mi sad rekao, da ovo je dobro rješenje. Dakle, istina je da nisu roditelji svojom voljom ostavljali djecu kod kuće tijekom ožujka i travnja, ali isto tako i u tom vremenu, ožujku i travnju, su ti isti vrtići radili. Dakle, i oni roditelji koji nisu imali druge mogućnosti su imali mogućnost djecu dovesti u vrtić. Vrtići su bili spremni i opravljeni za sve ono što se od njih očekivalo, dakle da djecu u maksimalnom mogućem obujmu zaštite od svega što je svima nama prijetilo tijekom tih mjeseci prije ovog nekakvog ublažavanja i prolaska krize kojom svjedočimo danas. S jedne strane, dakle, trebalo je i dobro je da je to napravljeno, da su roditelji jednim velikim dijelom rasterećeni ove obveze koju imaju ukoliko su korisnici dječjih vrtića, ali svi mi, znam, bavimo se mi politikom, ali svi mi moramo se ponašati odgovorno prema financijama i proračunu grada, jer sve to mora netko, naravno, nadomjestiti. Mislim da je ovo jedno dobro solomonsko rješenje, dakle da je to ono vrijeme kada se, dakle, kako je kolega Novokmet rekao, čuva mjesto, dakle to je malo blesav izraz, ali je to doista tako, dakle bez da morate ispisivati, upisivati dijete i tako dalje. Dakle, da je to jedna dobra solucija koja ne samo da sad produžavamo ju stalno mjesec za mjesec, nego doista, evo, dokle traju mjere, a to će nacionalni stožer o tome odlučiti, a prema ovoj odluci do kraja godine, u meni to je jedno doista kvalitetno rješenje s kojim mislim da mi svi mirne duše možemo živjeti, i da vrtići i gradska uprava, onaj dio koji o tome brine, dakle upravni odjel kolega Alerića, da se može kvalitetno nositi sa situacijom. 200 kuna i je i nije malo, dakle to je jasno, ali u odnosu na to da je to polovica onog poludnevnog boravka bez ručka, dakle pola od pola od pola, mislim da je podnošljivo. Naravno da one kategorije koje imaju popuste, ti se popusti primjenjuju i na ovu priču, dakle sve su to nekakve stvari koje onim najugroženijim kategorijama i dalje ostavljaju prostora za nekako nesmetani i neugroženi život. Dakle, naravno da ćemo podržati ovakvu odluku. Hvala.
Hvala vijećniku, zamjenica gradonačelnika. Dobar dan, lijep pozdrav svima. Gospodin Novokmet, samo da ne bi bilo nesporazuma, dakle u ovoj godini, u ovih 12 mjeseci, roditelji koji nisu dovodili dijete u vrtić su imali priliku iskoristiti 2 mjeseca po cijeni od 0 kuna. Dakle, nismo imali situaciju gdje od 15. ožujka do 31. srpnja iznos 200 kuna, nego je riječ o iznosu od 0 kuna. Dakle, ako sam vas dakle, roditelji su iskoristili to pravo koje su inače do sada koristili za srpanj i kolovoz, ove godine riječ je o 3 mjeseca od 0 kuna. Odnosno, ukoliko se epidemiološka situacija nastavi, nije na nama da donosimo takvu odluku, nego odluku o prestanku epidemioloških mjera i situacije u kojoj se nalazimo je na nacionalnoj instanci. Dakle, i lipanj je uračunat u ove mjere, sve dok u ove mjere kada govorimo o obračunu cijene za uslugu vrtića do onog trenutka dok nacionalni stožer ne donese odluku. Što znači, ako ove mjere potraju do konca lipnja, ovaj pravilnik i odluke koje smo donijeli odnose se i na lipanj. Evo, hvala lijepo. Hvala zamjenici. Da li se još neko javlja za riječ, za raspravu? Ako ne, zaključujem raspravu. Stavljam na glasovanje prijedlog pravila o dopunama pravila o uvjetima i načinu sudjelovanja roditelja u cijeni programa ranog i predškolskog odgoja u vrtićima Osijek. Tko je za? Tko je protiv? Ima li suzdržani? Konstatiram da su pravila donesena sa 19 glasova za, 2 protiv i nitko suzdržan. Prelazimo na točku 6 dnevnog reda. Izvješće o radu javne profesionalne vatrogasne postrojbe grada Osijeka za 2019. godinu. Bude li trebalo obrazloženja, da će ih gospodin Pero Čeman, zapovjednik postrojbe grada Osijeka i pročelnik Siniša Gregoran. Odbor za komunalno stambeno gospodarstvo i promet i Odbor za financije i gospodarstvo nisu imali primjedbe. Treba li uvodno od zapovjednika ili pročelnika? Treba. Treba? Zapovjednik? Može. Molim zapovjednika gospodina Čemana da da kratko obrazloženje. Dobar dan, sve vas lijepo pozdravljam. Javna profesionalna vatrogasna postrojba grada Osijeka u 2019. godini u odnosu na prethodnu godinu imala je 16% manje intervencija. Požari su intervencije na koje mi ne možemo utjecati. Međutim, izlazak na tehničke intervencije, tu smo mogli utjecati i utječemo i dalje. I one su u odnosu na 2016. smanjene za 37%. To su intervencije u kojima nisu bili ugroženi ljudski životi i nisu bila ugrožena materijalna dobra i trošili su se resursi bez potrebe. Ono što treba naglasiti u ovom izvješću se mogli da nije bilo požara na objektima od posebnog značaja za grad Osijek, to je već 4. godina. Svjedočili smo da se prethodnih godina, maltene svake godine, gorio neki objekat koji je bio od značaja za naš grad. Protekloj godini smo primili 10 novih djelatnika, dolazi do smjene kadrova, djelatnici su se pokazali veoma dobri, uspješni, odabrani su oni koji su ispunili uvjete i bili najbolji među onima koji su podnijeli zahtjev za prijem. Opremili smo objekat, opremili smo opremu, smo obnovili. Na objektu nisu vršeni neki radovi od 60. godina kad je objekat sagrađen. Objekat je bio obložen lamperijom iznutra, objekat je bio s trulim prozorima koji se više nisu mogli ni zatvarati ni otvarati. Teretana, djelatnici imaju obvezu održavanja tjelesne aktivnosti i provjeru tjelesne aktivnosti, ali nisu imali uvjete za to. Pa smo im omogućili i osposobili novu teretanu u te namjene.
Što se tiče financijskog stanja, ostvarili smo prihod od viška od 307.000 kuna. Djelatnicima su isplaćene redovite plaće. U prošloj godini su te plaće, osnovica za obračun plaća je podignuta 5%, što je ukupno od 2016. 13%. Materijalna prava su ostvarili u visini 5.000 kuna po djelatniku, osim dara za djecu, otpremnine i jubilarnih nagrada. To je sve ono što vam ja mogu reći. Dobili ste pisano izvješće, ako imate neka pitanja, ja vam stojim na raspolaganju. Naravno, kratko samo hvala vam. Otvaram raspravu. Može riješiti Vladimir Han, izvolite. Pa, jedna od po meni najljepših brojki je ovo što je zapovjednik spomenuo u priči da od njegovog stupanja na ovu dužnost pa do danas koliko je u stvari smanjen broj tehničkih intervencija. Jer ono što smo i od starta smatrali i evo, to smo i na odboru za financije i ovoga puta pohvalili je da vatrogasni sustav grada Osijeka i javna vatrogasna postrojba je preskup sustav da bi skidali svaku mačku s krova. Dakle, po meni je odluka zapovjednika da se tehničke intervencije rade onda kad je ugrožena imovina i ljudski životi, a da sve nešto što se može savjetom prema građanima kako postupiti u datoj situaciji riješiti, da se upravo tako i rješava bez angažiranja mehanizacije ljudstva i tako dalje. I drago mi je da situacija koju smo prije nešto godina naslijedili, koja je i u financijskom i u kadrovskom i u svakom mogućem smislu bila na rubu pucanja, doveli do toga da danas postrojba doista funkcionira primjerno u svakom smislu, dakle od ovih dijelova koji su njihov posao, dakle intervencije i tako dalje, pa sve do ovog nekakvog gospodarskog poslovanja koje ne smijemo zanemariti. Tako da je to zapovjedniče, čestitke i držimo fige da to tako i nastavi. Hvala. Hvala vijećniku. Uvaženi vijećnik Veljano Okvet, izvolite. Hvala lijepa predsjedniče, pozdrav još jedan put zapovjednika javno vatrogasne postrojbe. Imam jedno pitanje, bilo je dosta već govora o tome. Naime, sjećamo se toga kad su se sindikati unutar javne vatrogasne postrojbe žalili da li je bilo problema vezano za isplatu plaća, odnosno po kolektivnom ugovoru, da kod isplate plaće vatrogascima se nije pridržavalo pravilnika o isplati plaća. To je bilo dosta, vidjeli smo i u medijima, pa me čisto zanima jedno pitanje vezano za to, da li je ta situacija na neki način riješena i da se očitujete o tim navodima vezanim za isplatu plaća radnicima, jer kažem ponovno, bilo je dosta prijepora u medijima, čak su i sindikati javno vatrogasne postrojbe Osijek izlazili u medije, pa me zanima, čak su i najavljivali tužbu prema gradu Osijeku. Neki od evo i vijećnika su bili članovi nadzornog odbora tamo, pa znaju o čemu ja pričam, jer to je jedna, ajmo reći, situacija koja se već duže vrijeme provlači kada je u pitanju sve te naknade i isplate plaće djelatnika javno vatrogasne postrojbe Osijek, pa vas ja molim čisto da se očitujete na to pitanje. Hvala. Hvala vijećniku, da li se još netko javlja za raspravu? Ako ne, evo zamolit ćemo zapovjednika da odgovori na pitanja vijećnika Novogleda. Hvala vam na postavljenom pitanju. Naime, ja sam sam kao poslodavac pozvao inspekciju rada u 8. mjesecu prošle godine i zatražio sam da se ispita pravilan obračun isplata plaće. Da li je to u skladu sa zakonskim odredbama ili ne, da bi otklonili svaku nedoumicu. Nakon nadzora, detaljnog nadzora koji izvrši državni inspektorat,
U 11. mjesecu prošle godine smo dobili izvješće i nalaz koji govorio da je plaća obračunata i isplaćena u potpunosti onako prema zakonskim odredbama i da ne postoje nikakve nepravilnosti u radu poslodavca. Nakon toga, negdje u 3. mjesecu, ponovno su radnici, pojedini radnici, su podnijeli pritužbu inspekciji rada. Mi smo od inspekcije rada prije 2 dana, znači prekjučer, smo dobili nalaz koji dalje potvrđuje da je radnicima obračunata plaća u skladu s kolektivnim ugovorom i prema zakonskim odredbama. Ako imate dodatno pitanje... Hvala zapovjedniku. Da li se još netko javlja? Nitko se ne javlja, zaključujem raspravu. Stavljam na glasovanje zaključak povodom razmatranja izvješća o radu javne profesionalne vatrogasne postrojbe grada Osijeka za 2019. godinu. Tko je za? Tko je protiv? Tko je suzdržan? Konstatiram da je izvješće prihvaćeno sa 19 glasova za, nitko protiv i 2 suzdržana. Prelazimo na točku 7 dnevnog reda, izvješće o obavljanju komunalne djelatnosti i održavanje javne rasvjete za 2019. godinu. Obrazloženje da će predstavnik Parangala d.o. Osijek i pročelnik Siniša Gregora. Odbor za komunalno stambeno gospodarstvo i promet i Odbor za financije i gospodarstvo nisu imali primjedbe. Treba li uvodno? Ne treba. Dobro, hvala. Otvaram raspravu. Zaključujem raspravu, stavljam na glasovanje zaključak povodom razmatranja izvješća o obavljanju komunalne djelatnosti i održavanja javne rasvjete za 2019. godinu koje je izradio i dostavio Parangal d.o. Osijek. Tko je za? Konstatiram da je izvješće prihvaćeno jednoglasno sa 22 glasa za. Prelazimo na točku 8 dnevnog reda. Izvješće o radu koncesionara za obavljanje dimnjačarskih poslova u gradu Osijeku za 2019. godinu. Obrazloženja da će pročelnik Siniša Gregoran i predstavnik korisnika koncesije društva Dimnjak d.o. Odbor za komunalno stambeno gospodarstvo i promet i Odbor za financije i gospodarstvo nisu imali primjedbe. Treba li ovdje uvodno? Ne treba, otvaram raspravu. Nitko se ne javlja, pa zaključujem raspravu i stavljam na glasovanje zaključak o prihvaćanju izvješća o radu koncesionara za obavljanje dimnjačarskih poslova u gradu Osijeku za 2019. godinu. Tko je za? Konstatiram da je ovdje izvješće prihvaćeno jednoglasno sa 22 glasa za. Prelazimo na točku 9 dnevnog reda. Izvješće koncesionara o funkcioniranju sustava održavanja i naplate parkiranja u 2019. godini. Potrebno obrazloženje da će predstavnik koncesionara trgovačkog društva Elektromodul d.o.o. Osijek i pročelnik Siniša Gregora. Odbor za komunalno stambeno gospodarstvo i promet i Odbor za financije i gospodarstvo nisu imali primjedbe. Treba li uvodno obrazloženje? Ne treba, otvaram raspravu. Nitko se ne javlja, zaključujem raspravu, stavljam na glasovanje zaključak o prihvaćanju izvješća koncesionara o funkcioniranju sustava održavanja i naplate parkiranja u 2019. godini. Tko je za? Konstatiram da je i ovdje izvješće prihvaćeno jednoglasno sa 22 glasa za. Prelazimo na točku 10 dnevnog reda, izvješće o radu vijeća mjesnih odbora i gradskih četvrti i izvješće o izvršenju programa prioriteta za održavanje i poboljšanje komunalne infrastrukture mjesnih odbora i gradskih četvrti za 2019. godinu. Obrazloženje da će pročelnik Siniša Gregoran, Odbor za komunalno stambeno gospodarstvo i promet, Odbor za mjesnu samoupravu i Odbor za financije i gospodarstvo nisu imali primjedbi. Treba li uvodno od pročelnika? Ne treba, otvaram raspravu. Nitko se ne javlja, zaključujem raspravu, stavljam na glasovanje zaključak povodom razmatranja izvješća o radu vijeća mjesnih odbora i gradskih četvrti i izvješća o izvršenju programa prioriteta za održavanje i poboljšanje komunalne infrastrukture mjesnih odbora i gradskih četvrti za 2019. godinu. Tko je za? Konstatiram da je i ovdje izvješće primljeno na znanje jednoglasno sa 22 glasa za. Prelazimo na točku 11 dnevnog reda, ujedno i posljednju točku današnje sjednice. Informacija o stanju odlagališta komunalnog otpada Lončarica Velika u 2020. godini. Potrebno obrazloženje da će pročelnica Ljena Bilađić, Davor Vić, direktor Unikoma i predstavnik EKOS-a. Odbor za komunalno stambeno gospodarstvo i promet, Odbor za urbanizam, graditeljstvo i zaštitu okoliša i Odbor za financije i gospodarstvo nisu imali primjedbe. Treba li uvodno ovdje od nekog od pozvanih? Ne treba, otvaram raspravu. Nitko se ne javlja, pa zaključujem raspravu, stavljam na glasovanje zaključak povodom razmatranja informacije o stanju odlagališta komunalnog otpada Lončarica Velika 2020. godine. Tko je za?
Konstatiram da je informacija prihvaćena jednoglasno sa 22 glasa za. Javio se zamjenik gradonačelnika, molim vas, javio se zamjenik gradonačelnika za riječ, pa izvolite. Dobar dan svima, sve vas srdačno pozdravljam. Evo, htio bih se kratko osvrnuti na današnju sjednicu gradskog vijeća i na ono što je većina oporbe danas napravila, to je, ja bih rekao, naprasno napuštanje sjednice gradskog vijeća u obrazloženju. Jednom danas vezano za zahtjev da se nadopuna dnevnog reda izvrši po pitanju aktualnog sata, reći ću samo da ne postoji nikakav poseban razlog zašto aktualnog sata nije bilo. Imali smo sjednicu prije 3 tjedna, imat ćemo ju otprilike za još mjesec dana. Tako da je čisto operativno smo htjeli proći ove točke koje su spremne. No u obrazloženju je rečeno da su plaćeni za to da budu na sjednici gradskog vijeća. Pa je moje pitanje gdje su sada? Da li je samo aktualni sat ono što predstavlja sjednicu gradskog vijeća ili sve ove točke koje smo danas trebali proći kažu za sebe da su konstruktivna oporba, a ne žele sudjelovati evo, svim ovim izvješćima koje su ljudi pripremili. Danas smo govorili, imali točku i o cijeni dječjih vrtića. Na prošloj sjednici puna su im usta bila upravo dječjih vrtića, a danas nisu htjeli niti sudjelovati po toj točci. Svjestan sam da je parlamentarna kampanja, odnosno kampanja za parlamentarne izbore počela i vrlo vjerovatno moraju biti na nekim drugim mjestima, a nemaju vremena da prisustvuju sjednici gradskog vijeća, za koju ću ponoviti, za koju su plaćeni od strane naših sugrađana. Hvala svima vama koji ste ostali i koji ste sudjelovali na današnjoj sjednici. Hvala zamjeniku gradonačelnika, zaključujem današnju sjednicu gradskog vijeća. Hvala vam svima.